Vikend na prostoru općine Tešanj protekao je u znaku obilježavanja važnih datuma iz novije historije, 27. i 28. aprila obilaskom mezarja, mevludskim programom i misom za poginule branitelje te izlaskom na ratne linije odbrane. Bivši pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine sa područja mjesne zajednice Jala u saradnji sa mjesnim zajednicama Jevađije, Rosulje i Vukovo obilježili su dane otpora. Centralni dio programa upriličen je u Jalahu ispred spomen obilježja, gdje je položeno cvijeće te učenjem Fatihe i minutom šutnje odata počast svim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane, koji su svoje živote ugradili u odbranu ovih prostora. Tokom obilaska ratnih linija odbrane na području Križa također je položeno cvijeće i proučena Fatiha te odata počast poginulim borcima u proteklom ratu. Položili smo cvijeće našim poginulim borcima, našim braniteljima koji su dali svoj doprinos u svemu tome. Danas nam je ovdje centralni dio gdje završavamo ovaj dio programa. Nakon ovoga imamo druženje na rastokama sa jednim obrokom. Neke mjesne zajednice su značajne datume iz proteklog rata uzele kao svoj dan mjesne zajednice. Jedna od njih je i mjesna zajednica Jablanica, koja je zajedno sa mjesnim zajednicama Karadaglije i Mekiš Dobropolje svoj program započela još 19. aprila. Centralni dio tog programa je već tradicionalni 12. pohod na Crni vrh i obilazak ratnih linija odbrane, gdje su se prisutni prisjetili ratnih dana i saboraca koji više nisu među živima. Lijepo je vrijeme, dobar dio mladih ljudi tu, da se podsjetimo svi skupa da nam učesnici odbrane 92-95 prenesu određena iskustva, određene informacije kako bismo se prisjetili tog vremena i kako bismo bili spremni za budućnost. Mjesne zajednice na rubnim područjima općine koje gravitiraju ratnim linijama odbrane iz 90. godina baštine značajne datume koje svake godine na dostojanstven način obilježi, a u tome im podršku pruža i općina Tešanj. Davali smo podršku uređenju lokaliteta koji su bili značajni u skorijoj historiji i pružali podršku da se ljudi sjećaju onoga što su proživjeli. Tako evo već godinama, dakle, na dan mjesne zajednice, na dan formiranja odreda Crni vrh se, dakle, odlazi na kvotu Crni vrh i kao što se može vidjeti, veliki broj savremenika tog perioda, ali i veliki broj mladih se okupi i zajednički izađe na samu kvotu, prisjeti se nekih vremena koja su nam relativno bliska i nastoji prenijeti to sjećanje na mladi. Izlaskom na Crni vrh prisutni su imali priliku poslušati čas historije, kada je o ratnom putu, historijski važnim datumima za Bosnu i Hercegovinu i odbranu ovih prostora govorio ratni komandant Sakip Kurtić. On je posebno naglasio borbu za zaposjedanje i odbranu najviše kote na području Tešnja, trigonometra 732, takozvani Bandera. Borci ovog kraja, znači na čelu sa borcima naseljena mjesta Jablanca, Karadaglije, Koprivci, Ripna, su uspjeli, prije svega uspjeli su se zauzeti ovu kvotu na početku na početku rata, braniti, odbraniti tokom i eksploatisati njezinu taktičku poziciju. Tako da je ovo je jedna od najznačajnijih objekata praktično na političkoj općini Tešanj, užijem i širim području. Znači, ovdje se branio Crni vrh, znači, i druge dominantne kvote. Greben Crnog vrha datira, znači, odavdje, od 732, sve tamo do Mrkotića i tako dalje. To je granica između općina Tesić i Tešnja, pošto je aspiracije agresora su bile za uzimanje tih svih taktičkih pozicija, da bi se moglo koristiti, eksploatisati za osvajanje teritorije, tešanske teritorije. Osvajanje tešanske teritorije bilo bi pogubno za normalno ovaj kraj, za Bosnu i Hercegovinu u globalu, u cjelini, a za agresora, za njegove aspiracije, to bi bio, recimo, ogroman dobitak, jer bi on stvorio taktičke i druge pretpostavke, znači strateške, za osvajanje drugih prostora, Manglajskog pa i Žepačkog prostora,
spajanje sa Crnim, sa Ozrenom, Ozren je spojen sa Trebavom, tako da bi taj dio, znači u okviru ukupnog strateškog plana agresora, pod naslovom RAM, bio i djelimično i ostvaren. Polaganjem cvijeća na spomen obilježje u Haremu džamije u Medakovu, polaganjem cvijeća i učenjem Fatihe za šehida Fuada Đerzića i polaganjem cvijeća na grob poginulom borcu Mirku Kneževiću započeo je program obilježavanja 33. godišnjice od formiranja čete Medakovo. Ova manifestacija je poprimila tradiciju i u nju se uključuju cjelokupni mještani Medakova i imamo niz prijatelja koji nam dolazi. Ove godine ovu manifestaciju na neki način podijelili smo na dva dijela. Jedan je posjeta spomen obilježjima poginulih boraca i šehida Medakova. I drugi dio, odlazak na teren tamo gdje je na jedan dio gdje se također branila Bosna i Hercegovina. Bivši pripadnici čete Medakovo zajedno sa mještanima posjetili su spomen sobu odreda T2. Bataljon Miljanovci iz sastava 207. Viteške brdske brigade i izašli na ratne linije odbrane na Koti Hrastik, prvoj oslobođenoj koti na Tešanjskom prostoru, gdje je upriličen prigodan program uz obraćanje zvanica i čas historije. Također položeno je cvijeće na spomen obilježja, proučena Fatiha i odata počast poginulim borcima ovoga kraja. O ratnom periodu na ovim prostorima mještanima Medakova govorio je ratni komandant Muharem Ahmić. Ovdje ćemo imati iz Miljanovaca svoje domaćine, uži krug ljudi od komandanta odreda njihovog preko komandanta bataljona i jedan uži krug predstavnika mjesne sredine. A sa prostora Medakova pozvana je cjelokupna populacija gdje imamo veći broj mladih, što nas posebno radi. Planirano je druženje uz jedan normalan ručak i, kako imaju naši ljudi običaj reći, poslije toga druženje uz kahu. Za ovu manifestaciju, kao i svake godine, određena sredstva izdvaja mjesna zajednica kao podršku. Zatim općina Tešanj isto tako svake godine nas podržava u obilježavanju dana mjesne zajednice na čelu sa općinskim načelnikom. I naravno ove godine se moramo zahvaliti organizacionom odboru koji je dao velik doprinos u obilježavanju ovih dana mjesne zajednice. U ovim aktivnostima su djelovali možda 400-500 ljudi ukupno. I bilo je ljudi različitog profila, različite životne dobi, različitih životnih iskustava, sudionika, ali i mnogo mladih koji su zainteresovani da iz prve ruke na tim lokacijama saznaju nešto više o prošlosti ovih prostora, istovremeno prošlosti koju su živjeli njihovi roditelji i rodbina. Tokom vikenda realizovan je samo dio planske aktivnosti koje se s ciljem očuvanja kulture sjećanja provode u mjesnim zajednicama svake godine. One su rezultat odluke da se na nekadašnjim linijama odbrane, na lokacijama gdje su ljudi živjeli i branili općinu Tešanj i Bosnu i Hercegovinu, urede određeni prostori kako bi se moglo izaći na te lokalitete i obilježiti važne datume. I ta aktivnost je zapravo organizirano preusmjerena kroz mjesne zajednice. Općina financira sve te aktivnosti, dakle financijski pomogne i ove, ali i sve druge mjesne zajednice u provođenju ovakvih aktivnosti. A meni se čini, dakle, nastavimo biti stalno na terenu sa ljudima, meni se čini da ovakvi sadržaj zapravo pobude mnogo emocije, mnogo sjećanja i da oni zapravo osvježe. Dakle, nešto je drugačije pričati kroz knjigu, nešto je drugačije pričati kroz film, kroz sjećanje, fotografiju, ali biti na licu mjesta sa aktivnim sudionicima, biti na licu mjesta gdje je neko stvarno poginuo ili slušati razgovore tih ljudi je mnogo drugačije. Prateći aktivnosti na terenu i naše su ekipe svjedočile da brojni sudionici ratnih događanja tokom 90. godina prošlog stoljeća, onog trenutka kada dođu na nekadašnje linije odbrane, osjete potrebu da podijeli svoje emocije koje se uvijek iznova probude.